TV. Može? Da. Dobar dan svima. Prije nego što krenemo, htjeli bismo čestitati Međunarodni dan žena svim ženama. Evo, baš ovo pravo koje su ostvarili kroz borbu u Sjedinjenim Američkim Državama da možemo na današnji dan obilježiti. U tom smislu mislim da je ova tema koju danas predlažemo, odnosno prezentiramo, jako povezana i mislim da je jako u duhu današnjega dana. Dakle, što se tiče same mjere roditelj, odgajatelj, naša politika MOST-a za grad Zagreb bit će, dakle, ista kao i do sad, dakle, bit će ista prava, isti materijalni rashodi, dakle, ista pravila i ostaće ona stečena prava roditelja, odgajatelja do navršene 15. godine najmlađega djeteta. To smo u našem modelu definirali kao model A, i s druge strane smo napravili jednu novu mjeru, odnosno nadogradit ćemo još dodatno roditelja odgajatelja sa nečim što se zove roditelj odgajatelj na pola radnog vremena. Dakle, s jedne strane imamo model A koji će ostati isto, s druge strane uvodimo nešto, a to je model B, gdje je to nadogradnja u smislu roditelja odgajatelja na pola radnog vremena, gdje će roditelj odgajatelj moći raditi na pola radnog vremena, primjerice kod poslodavca na ugovoru o radu, ili primjerice samo zapošljavanje, gdje ćemo onda gajiti kulturu roditelja odgajatelja, poduzetnika i obrtnika. Mogli uz tu spoznaju, uz to znanje, uz to usavršavanje participirati aktivno i u svijetu poduzetništva i obrtništva. Što se tiče modela A ili modela B, dakle roditeljima odgajateljima bi bilo dano na odabir da izaberu da li bi izabrali model A ili bi odabrali model B. I s druge strane, kogoda bi ušao taj sustav, odnosno u mjeru, dakle novi korisnici također bi mogli odabrati da li bi bili vični, odnosno skloni koristiti model A ili model B. Što se tiče našega modela B, znači roditelja odgajatelja na pola radnog vremena, on ima određene koristi, odnosno ima pogodnosti bolje od modela A, u smislu da bi lukrativnije, odnosno roditelji od koristim status roditelja odgojitelja, odnosno majka odgojiteljica, imam troje djece. Ono čega smo se bojali ovoga sve, mi majke, a i očevi, je da ćemo ostati na ulici zato što je dobar dio nas dao otkaze da bi mogli biti kod kuće sa djecom. Mislim da je ovo najbolje što se djeci može napraviti, a i nama koji želimo sami odgajati djecu, a ne ih nužno gurati u institucije odmah, iako je i to već drugi problem iz dječjih vrtića. Dobar dio majke je već u nekoj podmakloj dobi, što bi znači